putem svojih tajnih špijunskih kanala uspjeva saznati da se na Baliju održava sastanak terorističkih organizacija čiji cilj prodaje masovnog oružja i pokretanje novog rata. Jedini koji može spriječiti potpunu kataklizmu sam ja, međutim problema su dva, nemam novca za put na Bali i nitko mi ne vjeruje. Plan je idući, osvojiti natječaj, okupiti tim vrhunskih stručnjaka, potrpati ih u kofere i pravac na Bali, pokvariti teroristima planove, pronaći HTC uređaj na kojem drže bitne dokumente i vratiti se nazad kao neopjevani heroj. I zato baš ja trebam otići na Bali.